Hvaljen Isus, brate Pavle. Hvaljen Isus, oče Antone. Kako ste? Vrlo dobro. Hvala na pitanju. A kako se vi snalazite u novom prostoru? Jako lijepo. Za razliku od ovog, za onaj vaš nužar od bronce za usitnjavanje biljaka, dao sam izraditi poseban stol, jer, kako znate, teže više od 50 kg i ne može baš stajati bilo gdje. A onaj urazen tekst, apoteka kolegi po Zegani, ano 1756. Graz, svaki put kad iznova pročitam, podsjeti me na moju domovinu. Da, da, vrlo ste lijepo uredili taj prostor. A posebno mi se sviđaju one drvene ploče s porukama na vanjskim vratima ljekarni. Mislite na one, dao im je Gospod iz zemlje ljekarije. Mudar čovjek im se ne opire. Ili pak, onu drugu. Provedeno liječničko umijeće može čovjeku produžiti život. Da, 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 na te sam obje mislio. A nedavno mi je pod ruku došao onaj vaš rukopisni svezak na latinskom. Introductio ad veram chemiam. Da. To je ovod u prvu kemiju, napisan u 1757. godine. Nekoliko godina prije nego što sam došao u Požegu. Vrlo interesantno. Sada, napokon, kad imate svoju prvu ljekarnu u Požegi, moći ćete doći do novih spoznaja. Sretno vam u vašem daljem istraživanju. Hvala vam na lijepim željama. Zbogom. Zbogom.